izvolite sjesti. Dakle, ovo jutro, evo, pročitali smo ovaj tekst i on na neki način ima četiri dijela, dakle, pogleda. Prvi je pogled unazad, kako se u Pashalovoj večeri, kad su Židovi obavljali Pasu, uvijek su se sjećali izlaska iz Egipta i uvijek su se sjećali, dakle, kako su oci izašli iz Egipta, dakle, i u tu slobodu pod Mojsijem. Mi se pak uvijek sjećamo, kad je večera Gospodnja, nazad na ono što je Krist učinio, dakle, za naše spasenje, a to je, dakle, muka i smrt na križu. I uvijek je Izaja 53 nekako najkoncizniji, odnosno opis toga što se tamo događalo. I onda samo ćemo, evo, vidite, zanimljivo da u Novom Zavjetu, dakle, je spomenuto u Petrovoj poslanici, ali evo, Stari Zavjet Izaja 53 govori o tome, o svrsi i o tome što je značilo smrt sluge patnika. Kaže, tko da povjeruje ono što nam je objavljeno, kome se otkri ruka Jahvina. Ne bijaše na njem ljepote ni sjaja, da bismo se u njih zagledali. A prezred biješe odbačen od ljudi, čovjek boli vičan patnjom. Dakle, Isus je bio strašno iznakažen bičevima, kad ja Pasiju sam malo gledao, nisam skroz. Dakle, bio je vrlo iznakažen. U 42. poglavlju govori da mu je lice bilo neljudski iznakaženo. Vidite, svrha, kaže, a on je naše bolesti ponio i naše boli nase uzeo, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava. Dakle, boli i bolesti, dakle, boli su unutarnje, duševne naravi, drugi su nam nanijeli i razmišljamo o tome kako će, recimo sad kad imate to, djeca koja su doživjela zlostavljanje, bilo da je u roditeljskom domu, bilo da je od crkvenih autoriteta i tako dalje, da ne pričam, tko će tu bol i tu patnju koje je dijete doživjelo riješiti? Ko će to izvući van? Nitko osim Isusa Krista. Nitko osim Isusa Krista. Ali moramo doći, dakle, u vjeri i reći, Gospodine, ti jedini možeš iscijeliti moju nutrinu, naše bolesti. Dakle, ovaj citat je zanimljiv u Mateovom evanđelju, dakle, i prije nego što je, dakle, Isus bio i bičevan, zanimljivo da on, Duh Sveti je to nadahnuo u Mateju, kada je Isus imao službu, dakle, i ozdravljao one bolesne, onda tamo čitamo, kaže, uvečer mu dovedoše mnogi opsjednuti, on riječju istjera duhove i sve bolesnike izreći, tako se ispuni riječ proroka Izaije, on slabosti naše uze i ponese naše bolesti. Zanimljivo, ovaj stih je 700 godina prije zapisan i, dakle, prije nego što je Isus i došao, dakle, u tu službu. I ovdje, dakle, i prije nego što je ovo što kaže, dok smo mi držali da ga Bog bije i ponižava, evo, Duh Sveti nadahnuo Isusovu službu iscijeljenja po ovom stihu. Dakle, učimo što Božja riječ govori. I ona je zapisana u nebesima i ona je utvrđena, kako smo rekli prije, zakucana. Ne može je nitko promijeniti, niti je itko može skinuti i okrenuti nešto drugo. Dakle, učimo se o riječi. Kaže da ga Bog za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satreše, na njega pade kazna radi našeg mira, njegove nas rane iscijeliše. Opet smo rekli, dakle, da je riječ iscijeljenje Rafa u Starom Zavjetu se odnosilo na fizičko. Često se koristilo i za duhovno, ali uglavnom riječ Rafa odnosi se na fizičko iscijeljenje, govori o krpanju. Dakle, kad neko doživi ranu i tako dalje. I u njegovim ranama, kaže, je također naše iscijeljenje plaćeno. Sada mi vjerom primamo ili ne primamo i spasenje i iscijeljenje, to ovisi, dakle, o nama kao primaocima, jel hoćeš ili nećeš. Ali u svakom slučaju gledamo na ovo. Gledamo, dakle, na Isusovu, dakle, muku i na Isusov, dakle, križ, gdje je, dakle, zbog naših grijeha probodoše njega. Dakle, mi kad smo vjerovali Krista i kad smo priznali, postali smo, i ako smo postali nanovo rođeni, postali smo djeca Božja. Bog nas je primio, dakle, u svoju obitelj.
Ali, kao djeca Božja mi pogrešujemo i dalje, jel tako? Mi idemo stranputicama, grešimo i 1. Ivanova 1.9 je, dakle, ta trajna, što se tiče, zato imamo večeru Gospodnju, da u posljednji mjesec dana smo imali odnose s ljudima, imali smo razne interakcije. Nekad sam možda ja nekoga povrijedio ili sam napravio prekršaj koji sam kasnije vidio da nije dobar, da nije bilo dobro. Što onda 1. Ivanova kaže? Odem u tajnu klijet i onda kažem, Gospodine, pogriješio sam, sagriješio sam ovdje. I šta kaže Božja riječ? Kad priznajemo grijehe, vjeran je on da nas očisti. A onda ako smo sagriješili protiv nekoga, onda smo dužni reći i njemu, čovjek, nisam postupio dobro. Ali mogli smo dakle učiniti i tajne grijehe za koje niko ne zna, ali smo onda dužni dakle ispovijediti, jer krv je potekla jedanput, a svaki puta dakle kad ispovjedamo grijeh 1. Ivanova, dakle kaže tako, kad priznajemo, kad god reknemo da grijeha nemamo, sami sebe varamo, u nama nema istine. Kad god priznajemo svoje grijehe, vjeran je on i pravedan, tako da nam oprosti grijehe i očisti nas od svakog bezakonja. Dakle, kršćanin, odnosno kako, dakle, čitamo riječ. Ako si nanovo rođen, ako si postao dijete Božje, svako jutro kad izađeš iz svoga kreveta umiješ se, trebao bi otići u svoju sobu gdje se moliš, zahvaliti Bogu za novi dan, zahvaliti Bogu za milost, za spasenje, za mnoge te stvari i reći, Gospodine, danas molim Tvoje vodstvo u poslovima i jutarnja molitva posvećuje svaki posao koji ćeš raditi tijekom dana. Neke stvari znaš, neke stvari ne znaš. Ljudi putuju, izginu na autocesti. A ona dva, kad su tamo, kamion se zaletila, ni krivi, ni dužni, dakle, ljudi su radili tamo. Ovaj se zajurio, ode. Zašto govorimo to? Dakle, svaki puta, dakle, ako smo nanovo rođena djeca Božja, izlazimo pred lice 10 minuta, je li to puno? 10-15 minuta, pročitaš riječ, zahvališ Bogu i kažeš, Gospodine, čuvaj me tijekom dana. Ja sam puno puta kad sam s Kauflanda išao u autu u rikverc, skoro udario neku ženu ili nekoga, pa sam se sav stresao, rekao sam, Bože, otvori mi oči da vidim. Nekog ću strepiti, udariti ili negdje, i stalno kažem, Gospodine, otvori mi oči da vidim te neke stvari. Dakle, molitva posvećuje poslove tog dana, ono što znaš ili ono što ne znaš. A onda večernja molitva, čovjek bi trebao isto, brat ili sestra, prije nego što ode ranije, zahvaliti Bogu za ono što je prošlo. I ako sam negdje s nekim imao interakciju gdje sam sam nešto napravio krivo, onda trebam reći, Gospodine, pogriješio sam. Sagriješio sam i žao mi je zbog toga, krv će te očistiti. A ti ćeš moći reći prijatelju ili bratu ili sestru, čuj ono, jučer što sam napravio nije bilo u redu. Ali ako riješiš ovo u vertikali, a šta se dešava? Mi obično tajimo, rećemo ne, ja sam bio u pravu, on je bio u krivu i to je tako. I šta se onda dešava? Kroz život naša srca samo otvrđuju. I mi smo uvijek pravo vjerni ili pravo oni koji pravo sve, a drugi su dakle krivi. Naša srca otvrdnjuju. U Hebrejima kaže, pazite da netko od vas ne otvrdne za vodilušću grijeha. I zato služi dnevna molitva jutrom i navečer. Nitko te na to ne tjera, niti ja sada ikome stavljam da to moraš. Jesi li dijete Božje? Znate šta je Spurgeon rekao? Prije nego što se bilo kim sastanem u svijetu, prvo hoću doći u audijenciju kralja, nad kraljevima i njemu zahvaliti za novi dan. Dakle, razlog zašto je naše kršćanstvo mlitavo i slabo je u tome. Ne moljenje, zadnji put, nezahvalnost, neizlaženje, dakle, kako bi rekli, mi smo postali sveto svećenstvo, svećenstvo svih, što je to? Većina crkve ne razumije, a sveto svećenstvo je ono koje posreduje, dakle, za sebe, za druge, za prijatelje. Danas ću se susret sa ovim, sa onim, već molim unaprijed,
da ga Bog blagoslovi, da otvori njegovo srce, da kad budemo se susreli da razgovaramo o duhovnim stvarima, ne o politici i o ovoj korupciji, to je tu, ali gledajte. Dakle, i sve je bazirano nazad na krvi Isusa Krista. Krv Isusa Krista nas čisti, da mi možemo mekšati srcem i da možemo doživljavati naš duhovni život transformiran. Žalosna je situacija da nakon 20, 30, 40, 50 godina ljudi nepromijenjeni, ispovjedaju Krista, nikakve promjene. I to je, kažem, evo stvar o kojoj ovdje samo dotičemo. Dakle, to je ono što gledamo unazad, to je pogled unazad. Kako kaže ovdje, i mi tako navješćujemo, dakle, smrt Gospodnju dok on ne dođe. Dakle, ovo je isto će biti ta propovjed vidljiva o tome što je Isus učinio i dok god on ne dođe. Dakle, nama je ostavljeno da to činimo, da se podsjećamo, to je za našu duhovnu higijenu, ne čineći to, kažem, potvrdnjavamo i to nije dobro. Dakle, postajemo, opori, tvrdi i tako dalje, ali zato, ovo nam pomaže, kaže, ali kad god u svjetlu živimo kao što je on u svjetlu, u zajedništvu smo jedan s drugim i krv nas njegova sina Isusa čisti od svakog grijeha. Zašto ljudi imaju problem sa zajedništvom? Ljudi će rađe sjediti kod kuće ili gledati na YouTube-u i na internetu, ali problem zajedništva. Problem je jel me onaj nervira, jel ovaj stalno ima nešto, ovaj je ovakav, ovaj je onakav. Ja ću to... Ne. Pa spasenje ima svrhu da te metne unutra da učiš. Dobro je rekao Paul Washer za brak. Isto kaže, brak je, ljudi, da brusi dvoje, da se, što kaže, kroz vrijeme usklađuju i da, jer to je duhovna disciplina. Crkva je duhovna disciplina. Ovaj kiše, ovaj šmrca, ovaj i ovakav. Oni su ti, dakle, blagoslov da možeš početi sebe transformirati, mijenjati. I to je, dakle, blagoslov ovog zajedništva. Otkup griješnog čovjeka, veliko spasenje. Psalam 103 kaže on, oprašta sve grijehe tvoje, iscijeljuje sve slabosti tvoje. Ali ako ćeš doći i reći, Gospodine, sagriješio sam, bit će, ako ne, potvrdnut ćeš ako reći. Hoćeš reći, Gospodine, ovdje imam problem, zdravstveni problem. Gospodine, pogledaj na mene, dotakni me i tako dalje. Pogled napred, dakle, mi se krećemo to je druga stvar, kako kaže, dok on ne dođe. Dakle, to je pogled unaprijed. Unazad smo rekli ovo, pogled je unaprijed, dakle, Isusov dolazak. I tu se neću puno zadržavati, samo ćemo pročitati iz Solunjanima. Druga Solunjanima govori o tome, o dolasku Kristovu. I kaže, molim vas, braćo, s obzirom na dolazak našeg Gospodina Isusa Krista i našeg sastanka s njim, da ne dopuštate da vas brzo zbune i u strah natjeraju ni neka proročka objava, ni neki govor, ni neki tobože, neka naša poslanica, da je već tu dan Gospodnji. Neka vas nitko ni na kakav način ne obmane, gledajte, jer, šta kaže, najprije mora doći ono otpadništvo, apostasija, i pokazati se bezakonik, sin propasti, protivnik koji sam sebe oholo uzdiže protiv svega što ljudi nazivaju Bogom, ili drže svetim, te sjedne u hram Božji, praviti se Bogom, Daniel 9:7, i neki još ovo nazivaju Antikristov hram, a ovdje piše Božji hram, kojeg će naravno Antikrist, dakle, zloupotrijebiti. Dakle, kada izučavamo riječ je da i amen. I ja svoje mišljenje mogu oko toga vrtiti, ali ovdje kaže tako, najprije se mora pokazati otpadništvo, a otpadništvo je danas strašno veliko, dakle, ispovjedajuće kršćanstvo na sve strane, dakle, zapravo otpadništvo. I počevši od nas sami prema svima drugima. Dakle, tu nemamo nikakve iluzije. Onda se pokazati bezakonik i onda hram Božji. Dakle, ako na YouTube-u Janko to je imao predavanja puno o hramu i o lokacijama, to vam je puno sada
jer ono oko toga gdje, šta, kako, čak i nova lokacija se spominje, ne više ono nego ono, ali uglavnom se vrti oko toga, Židovi hoće hram, ima ona Temple Mount, ona organizacija koja su sve već spremili, i levite i ovo i ono, oni rade taj dio posla i kažemo, taj hram se treba pojaviti, mnogi me pitaju hoće li, šta će, kad će, jel ovo, jel ono, a gledaj, u nevoljama se već valjamo. Ali neko dok hram nije u Jeruzalemu počeo se tamo zidat sa onim kranovima, već pokazuju, danas tehnologija to može brzo dignuti. Ali je problem tamo, dakle, toga mrtvačke kosti u ovog onog, oni tu moraju puno toga, jel što kaže, jednom Janko može održati jednu od volja, malo oko toga, ja malo se samo ovoga dotičem. Jer dolazi vrijeme, dolaze vremena, dolaze, što kaže, stvarno ta vremena, ali nešto mora doći prije nego što mi, kaže, naš sastanak i dolazak Gospodina Isusa Krista i našeg sastanka s njim, ne dopuštajte da vas brzo zbune u strah i tako dalje. Znači, neću ulaziti u to, dakle, u ti sad eskatološka pitanja, vamo tamo, ali uglavnom ovo kaže, prije se moraju neke stvari događati. I mi to promatramo, vidimo nevolje, ratovi, zarazne bolesti, potresi, sve smo mi već to pregrmili, to su ti uvodi. I to je pogled, znači, unaprijed. Nas, dakle, ohrabruje riječ Božja i Isus da se ne bojimo svega toga, jer, samo ću vam reći jednu stvar. Razvijanje molitve tajne klijeti svakoga od nas, to ne ide brzo i preko noći. Moraš se učiti da odvajaš vrijeme i da kažeš prije nego što izađem na posao, idem u svoju tajnu klijetu. 10 minuta, ali iziđi. Ja sam bio puno ohrabren kad sam izučavao u ovoj školi tamo te hebrejske načine zahvaljivanja i ta jedna mi otvorila oči koja kaže, blagosloven ti, Gospode Bože, kralju svemira koji tvoriš svjetlost jutra. Ja nisam imao, nikad mi nije na pamet palo da zahvaljujem za svjetlost jutra, ali na tom su odgajani Isus i apostoli. To su molitva tih 18 blagoslova je uključeno u te stvari. I mene je to na neki način jako, ono što kaže, duhovno, rekao, ja mogu isto ustati i reći, Gospodine, hvala ti za novi dan, za novo jutro, da sam ustao i da mogu ići u novi dan. Dakle, molitva, dakle, disciplina molitve tajne klijeti je ključ za vremena koja dolaze. Oni koji nemaju to razvijeno, pogubit će se. Kad dođe ovo sve, jednostavno ko bez glave će leći. Dakle, molitva, razvijanje molitve tajne klijeti je ključno. Isusov dolazak, to smo rekli, Solunjani 3. Dakle, postoji pogled, kako kaže on ovdje, pogled oko sebe. Dakle, gledali smo nazad, što je Isus učinio, gledamo napred na Isusov dolazak, a sad gledamo oko sebe, a to je zajednica. Pogled oko sebe, vidite. Prva Korinčanima, kad govori ovdje o tome, Korinčani su imali taj jedan problem, a to je, kako kaže Pavao kad je govorio, ko pije taj kalež Gospodnji nedostojno, bit će krivac tijela. I mi smo obično često imali krivu percepciju da ja moram biti dostojan, odnosno učinjen, ne znam, savršenim, ok, ispovjedimo naše grijehe. Ali nedostojno ovdje se radi o nečem drugom, radi se o zajednici. O čemu se radi? Evo, u tekstu kaže ovako, prije svega čujem što djelujete i vjerujem da kad se sastajete u crkvi među vama ima razdora. Kaže, jer među vama mora biti rascjepa da se očituju među vama prokušani. To što radite kad se dakle zajedno sastajete nije blagovanje Gospodnje večere. 21. stih. Jer svatko pojede svoju vlastitu večeru, te jedan gladuje, a drugi je pijan. Kaže, pa zar nemate kuća da jedete i pijete ili hoćete da prezirete crkvu Božju, ponižavate one što ništa nemaju. Što da vam kažem, da vas pohvalim, ne mogu vas pohvaliti. O čemu se radi? U crkvi su se dakle u 1. stoljeću nalazili obraćenici. Bilo je bogatih, bilo je i siromašnih, bilo je robova. Recimo, kad čitate iz Luke, pa Luka piše preuzvišenom Teofilu. On je bio rimski uglednik koji se na kraju obratio
i postao dio zajednice. Ali onda imamo robove, onda imamo razne, dakle one koji su došli Kristu bez igdje ičega. Zamislite si sada da na sastanak dođe slično preuzvišenom Teofilu koji donese sa sobom puno toga za jesti, sjedne sam i lijepo jede, pije, malo si popije, a kraj njega je došao možda rob koji je bio sluga u nekom patricijskom domu koji nema ništa. Brat ili sestra koji su došli nema ništa i on sa strane gleda i ovaj se dobro, gosti i na njega ni ne gleda. Zapravo o tome se radi. Dakle, o tome se radi, kaže da prezirete siromahe i to znači uzimati večeru Gospodnju nedostojno, jer se radi o zajednici. I zajednica je dakle ono što Isus gradi. Ja ću se graditi crkvu svoju, vrata pakla. I to je najteža priča u svem našem kršćanstvu. I mi bi uvijek birali s kim bi, a s kim ne bi. Ne ide tako. Sjećam se brat Mići, kad se obratio pa je rekao, pa gledaj, ja s nekima, ma kakvi, ni blizu, ne bi sjeo, popio, ali došao sam u crkvu. I oni su tu, ja sam tu, sad je druga priča. Sad ja moram svoje animozitete malo staviti pod kontrolu, pa si malo misliti, čekaj malo. Jer Krist gradi crkvu, ne gradi ništa drugo. Dakle, gradi eklesiju svoju, gledajte. I oni su, dakle, imali taj problem, jednostavno jeli su, pili, oni su ponižavali, dakle, siromašne kod zajedničkog blagovanja. Dakle, dijelima 2 tamo govori o 4 discipline, apostolski nauk, zajednički život, lomljenje kruha i molitve. 4 discipline koje je crkva, dakle, imala od samog početka. I ovdje, dakle, večera Gospodnja uvijek bila zajedničko blagovanje. Kao kad mi nekad imamo Božić, Uskrs, onda svi donesemo nešto, neko donese, neko ne donese, ali nema veze, stavimo svi na hrpu i svi blagujemo. Sada, u onom slučaju kad je došao rob, on nije imao šta. A u našem slučaju možda mi i možemo, ali nećemo, im nam se ne da, ili zašto da uvijek ja nosim, a ne onaj, znate, ima tu sad svih tih priča. Ali to je stvar za razumijevanje i za ispitivanje. Svatko može nešto doprinijeti, jel, u tom zajedništvu i to je poanta. Dakle, ovdje je, dakle, i jedna od stvari, druga stvar u 8. poglavlju Korinčanima se govorilo o blagovanju mesa idolima, jer je Pavao govorio o toj slobodi, kaže ovako, ali svi nemamo toga znanja. Kaže ovako, ali pazite, čitate, vjerujem, riječ Božju redovito, da ta vaša sloboda možda ne bude slabima spoticaj. 8.10. Ako naime tko tebe koji ima znanje vidi na gozdu u idolskom hramu, zar se neće, budući da mu je savjest slaba, izgraditi da jede meso kao idolima žrtvama? Tako zbog tvog znanja propada slabi brat, tvoj za koga je Krist umro. Tako ako griješite protiv braće i ranjavate njihovu slabu savjest, griješite protiv Krista. Gledajte kak je ovo opasna stvar. Dakle, Krist nije spasio mene, pa još tu neko ko se meni sviđa i da spašava, dakle, ljude koji mu se pokaju i obrate. Dođe čovjek ili osoba koja možda i nema kod kuće ni kupaonu ili nešto. Možda malo miris je neugodan. A ja ću se odmah nacrniti, jer moj nosić je naučio samo na fine mirise. Tako je meni John došao kad smo u Americi 98. bili. Ja sam bio sportaš, pa se nikad baš nisam dezodoransima mazio. Malo sam mirisao. Onda mi je John rekao, moraš malo se namirisat, ne možeš ko jarac smrditi. Ja sam rekao, hvala ti brate, nisam bio svjestan toga. A znate, kada neko kaže nešto, on kaže, ok, ja nikad nisam previše na te mirise davao, ali sam se iskorigirao, rekao sam da, imaš pravo, jer tamo se pozdravljamo, zagrlimo se s braćom, sestrama, to, i sad ako ja smrdim, ok, ali, dakle, sad dolazimo s druge strane, ima možda netko ko nema ni kupaonu, a sada ja ću mu reći, ne volim se s ovim pozdraviti, jer on ne miriše dobro. Gledajte, problem. Dakle, možeš ga pitati, brate,
jel imaš kod kuće, on će reći nemaš, a onda ti kažeš hoćeš da ti pomognem, da napravimo. Aha, to je onda priča, a ne ovo. Gledajte, zajedništvo zahtijeva puno više od onoga što smo mi htjeli ili spremni dati. Tako da ovdje dakle, vidimo jednu od stvari, a to je mene malo zgroziti, dakle, tako, ako griješite protiv braće, ranjavate njihovu slavu savjet, griješite protiv Krista. Djela 9.4, kad je Pavao progonio crkvu Božju i kad ga Isus susreo na putu za Damask, šta je rekao? Savle, Savle, zašto me progoniš? On je progonio kršćana, Isus kaže zašto mene progoniš? Gledajte, to su ozbiljne stvari, dakle, crkva je, Dakle, evo i to je dakle ta treća stvar. U crkvi gledamo oko sebe. Gledamo malo na braću i sestre, na oni koji, dakle, su ovaki ili onaki. Tu nećemo se toga spominjati, ali sada je tu riječ i o karizmama i o darovima. Rimljanima 12. Možda je neko tužan, možda je neko pao dole. Kaže, imaš li dar tješenja? Možda te Duh Sveti odvede da sjedneš kod nekoga i da kažeš, brate, sestro, nešto si mi danas, jel problem, pa će ti podijeliti, pa ćete se pomoliti, pa će utjeha doći u srce. Recimo, to su darovi i karizme koje su nekako, niko ih baš ne vole samo ove spektakularne, čekaj malo. A koga ćeš utješiti, što kaže, jel razmišljaš uopće o tome? Dakle, riječ mudrosti. Ja se sjećam brat Lovaković kad je tu dolazio, tek se obratio, on je imao veliki problema jer se supruga ga je ostavila zbog tamo, već nečega i to. I on je u nekoliko navrata, sjećam se, dolazio vrlo nabrušen da se osveti tome i tome. Svaki put, ja znam, jedno 3-4 da smo bili bliski, 3 ili 4 puta kad god je došao tu, ili bio četvrtak molitveni ili nešto, došao je na molitveni, bilo je, neko je govorio, pjevalo se, uvijek je promijenio mišljenje, rekao neću. Jer je Duh Sveti djelovao, dakle on je čuo, možda je neko razgovarao s njim na hodniku, pa mu je rekao nešto. Razmišljajmo o tome, ako smo kršćani, da će Bog na tvoja usta dati nekom utjehu, nekom će dati savjet, nekom će dati mudrost, ti ćeš primiti od nekoga. Dakle, zato zajedništvo i postoje ima veliku vrijednost, ali nismo naučili gledati na to tako. Ali evo, hoćemo se dakle u tome dakle malo korigirati. Dakle, to je, dolazi do 4. točke i ićemo brzo. Kaže, neka svatko ispita samog sebe. Dakle, a to je pogled u sebe. Šta bi gledaš unutra? Vidio si što je Isus napravio, on dolazi, gledamo u zajednicu i razmišljamo o tome, a sad gledaš u sebe. I onda se postavlja pitanje, što misliš u sebi? Što misliš u sebi? Izreke 23.7 kaže, čovjek je onakav kakav misli u sebi. I ja mogu izvana se lijepo riktati i reći kako uvijek kažem, Gospod s tobom, sestro, Gospod s tobom, brate, a u sebi mislim, možda nešto zlo, što nije dobro. Kaže iz Marko tamo 7.20, kaže, jer iz ljudskog srca izlaze zle misli. To je naš prirodni čovjek. On nikad ne razmišlja dobro niti pozitivno. Uvijek nalazi zamjerku i uvijek neke stvari. Što misliš, što je ključna stvar? Kaže, promijeni mišljenje, promijenit će život. Dakle, ovdje počinje dakle promjena. I onda, kaže, iz ljudskog srca izlaze zle misli. Dakle, u izrekama isto, samo ćemo malo spomenuti, tko se ruga siromahu, podruguje se stvoritelju njegovu. Dakle, često znamo biti skloni malo ismijavanju, možda cirkusiranju i tako dalje. I pogotovo je opasno ako nekoga uzmemo za metu pa počnemo govoriti o njegovim, fizičkim, ovakvim ili psihičkim ili raznim slabostima i koristimo to malo na jedan način koji nije dobar. Ovdje kaže, tko se ruga siromahu, podruguje se stvoritelju njegovu. Opasna stvar. Nemoj to nikad raditi. Pazi što misliš u svojoj glavi, jer Bog vidi. Bog vidi. Dakle,
Kaže Isus kada je prolazio tamo u Matej 9, pa je vidio, kaže, ljude satrvene i zapuštene, sažali se nad njima. Kaže, jer su bili kao ovce bez pastira. Dakle, Duh Sveti, Duh Isusov, kojeg smo trebali primiti, će reagirati na način da ćeš se sažaliti, da ćeš reći, čuj, kako mogu pomoći ovoj ili ovoj osobi, a nećemo se ismijavati. Jer je to nešto što pripada, dakle, našem opakom tjelesnom, dakle, čovjeku. I ovdje je, dakle, ono što misliš je jedna stvar, malo ćemo samo ići tim brže, što govoriš je druga stvar. Jer kaže, kaže u 1. Petrovoj 3.10, to na jutarnjoj molitvi, evo smo nekoliko navrata čitali taj dio, gdje on kaže, Petar kaže, citira Psalam 34, vidite što kaže. Tko doista hoće ljubiti život i iskusiti dane sretne, neka sustegne jezik svoj od zla i usne svoje da ne govore vari. Pazi što izlazi iz tvojih usta. A kako ćeš paziti? Tako što ćeš paziti što misliš. Jer prije ili poslije zlo mišljenje će izaći na jezik. To će svakako, dakle, nekoga pogoditi, neko će čuti i tako dalje. Dakle, ovdje imamo, dakle, što govoriš, imamo opciju u ovome Efežanima 4.29, kaže Efežanima 4.29, puno puta smo to i u jutarnjoj molitvi spominjali, čitali, kaže ovako, zato odložite laž, govorite istinu svaki sa svojim bližnjim, 25, ne dajte mjesta đavlu, što znači da kršćanin može dati mjesta đavlu. I onda ga on inspirira na zlomišljenje. I kaže, nikakva, gledajte ovo, nikakva ružna, ni jedna ružna riječ neka ne izlazi iz vaših usta. Gledajte kakav je ovo. Nego samo dobra, da izgrađuje gdje je potrebno da iskaže dobročinstvo svim slušateljima. Ne žalostite Duha Svetog Božeg čiji pečat nosite. Ovo je kontekst što znači žalostiti Duha Svetog. Ako zlo govorim o vama, o ovome, onome, ako stalno, dakle, stvar ne bude na izgradnju. Umjesto toga budite jedni prema drugima prijazni, puni milosrđa, opraštajte jedni drugima jer je Bog vam oprostio u Kristu. Evo, dakle, to je ono što Duh Sveti nadahnjuje da se govori. U Jakovu, to smo čitali, 3.6 će biti ovako, da je jezik, kaže, postavljen među našim udovima i najčešće on kalja cijelo tijelo i zapaljan od pakla zapaljuje kolo života. Zapamtite si ovaj stih. Ako naš jezik i misli nisu pod kontrolom Duha Svetog, bit će pod kontrolom zloga. I on će stavljati na usta svašta, onda ću ja doći ili pa ću, znaš ti šta je rekao Aco ili ovo i ono, počet ćemo s ogovaranjima, počet ćemo, dakle, prenositi zle vijesti i rasturati, dakle, zajedništvo. A Pavao je rekao, dakle, ko kvari crkvu Božju, njega će Bog pokvariti, nije bezazleno. Dakle, promijeni misli, evo idemo u finišu, kad ćemo uzeti, dakle, za molitvu malo vremena. Dakle, svoj tjelesni ili prirodni čovjek ide sa zlim mislima, Galačanima 5.20, to vodi do neprijateljstva, svađa, srdžbe, sebičnosti. Sve to izbija iz našeg tijela, iz našeg tjelesnog grešnog aparata, svi ga imamo, zapamtite dobro, svi ga imamo. I ako ga Duh Sveti ne kontrolira, ono će izlaziti svašta van. Kaže, ne živite više, sada, to je ono, u ispraznom mišljenju kao pogani, Efežanima 4, vidite, kaže, ovo velim i zaklinjem u Gospodinu, ne živite više kako žive pogani u svom ispraznom mišljenju. Vidite, mišljenje. I onda je u 4.23 ključan tekst. Kaže ovdje, nego se obnavljajte se duhom u kojem mislite. Dakle, to be renewed in the spirit of the mind of you je iz interlineara. Dakle, obnavljajte se duhom u kojem mislite. Dakle, Duh Sveti treba inspirirati naše misli. A opet smo rekli i u molitvenom, a neće inspirirati ako riječ Božju ne slažeš u srca. Psalam 1 kaže, koji razmišlja o riječi Božje dan i noć. Ne možeš, dakle, imati obnovljen ako riječ Božju ne čitaš, ako riječ Božju ne pamtiš, ako o njoj ne razmišljaš.
Jer ako to nije, onda razmišljamo o svim ovim ludostima i glupostima i gnjevima i koješta i svašta. Dakle, riječ Božju učiti, opet kažem, ne želim nikoga nešto stavljati, ali uči riječ. Kad bi svaki tjedan jedan stih naučili, u godini dana 365 stihova na pamet, onda Duh Sveti možete podsjetiti ili ga upotrijebiti za nekoga upravo koji je u potrebi. Dakle, naš um treba biti pod uplivom Duha Svetog, a onda će naš jezik biti pod kontrolom Svetog Duha, inače će biti ovo što je pod uplivom Papa, Jakov 3.6. Kaže, približite se Bogu, oduprite se đavlu, pa će pobjeći od vas. Što znači da đavo uvijek je do kršćanina da ga počne inspirirati. Taj tekst govori, uvijek je onaj koji hoće ubaciti svoje. Ako si nanovo rođen, ne možete istrgnuti iz kraljevstva, ali te može upropastiti da ne budeš svjedok. Može tvoje svjedočanstvo runirati da više niko spasenje imaš, ali đavo je vrlo zainteresiran za kršćane. Vrlo, jer hoće pokvariti svjedočanstvo. A ovdje je prva crta rata. Nikakva ružna riječ da ne izlazi, to smo čitali, nego dobra da izgrađuje iskaze dobročinstva slušateljima. I na kraju, prije što ćemo uzeti kratku molitvu, Luka 6.45 kaže, dobar čovjek iz dobre riznice svoga srca iznosi dobro, a zao čovjek iz zle iznosi zlo, jer mu usta govore onoga čega je srce puno. S čim se ispunjavaš? Riječju Božjom i Duhom Svetim, to će izlaziti van. Ako ne, ostaje naša ljudska pokvarenost koju svi nosimo. Evo, Bogu neka je slava za sve. Amen. Uzmimo